Poštovani predstavnici medija, potaknuti jučerašnjim nemilim događajem u Splitu, prije svega u ime Kluba socijaldemokrata i socijaldemokratkinja, izražavam sućut obitelji i prijateljima tragično preminule, odnosno ubijene žene. Upravo potaknuti tim događajem nemilim, odlučili smo u proceduru Hrvatski sabor danas poslati izmjene i dopune Kaznenog zakona koju Kazneni zakon unosi termin femicid. Jasno nam je da time nećemo spriječiti ovakve zločine, no ono što možemo minimalno kao država i kao zakonodavac pokazati je da želimo da se takvi zločini najstrože kažnjavaju i da želimo poslati jasnu poruku da je takvo ponašanje neprihvatljivo, da mi kao društvo i država ga želimo osuditi, najstrožije kažnjavati, posebno uvođenjem termina femicid u zakon. Nešto više o samom prijedlogu reći će vam moja kolegica Ivana Posavec Krivec. Zahvaljujem. Kao što ste čuli... Mogu? Jel sad bolje? Kao što ste čuli i kao što znate, mi smo ove godine već pristupili izmjenama Kaznenog zakona. One su promijenjene 6. puta od njegovog donošenja, no to još uvijek nije dovoljno s obzirom na situaciju koju imamo u Hrvatskoj. U Hrvatskoj unazad 5 godina, od 2016. ako pratimo izvješća pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, uočavamo kontinuirani porast smrti koje su prouzročene nasiljem nad ženama. Dakle, u većini tih slučajeva riječ je o poznatim, odnosno bliskim osobama koje su izvršile to nasilje i u konačnici dovele do smrti tih žena. Brojevi su alarmantni, posebice su alarmantni oni brojevi koje bilježimo u 2020. godini. Ne zaboravimo da je riječ o pandemijskoj godini, o novim okolnostima u kojoj se Hrvatska našla. Stoga smo i ranije predlagali neke izmjene zakona koje kasnije Vlada kroz svoje izmjene usvojila. Nadamo se da će Vlada i ovaj puta čuti ono što mi kao socijaldemokrati predlažemo. Ovdje je riječ o maloj izmjeni. Riječ je o tome da kroz Kazneni zakon uvodimo pojam femicida. A femicid definiramo kao najokrutniji oblik nasilja nad ženama, onaj oblik nasilja koji proizlazi iz mržnje prema ženi. Takve oblike nasilja možemo pratiti u statističkim podacima i vrlo je važno da ovdje jasno o tome progovaramo. Femicid se u Hrvatskoj događa oko nas i potrebno je da on bude definiran u Kaznenom zakonu. Potrebno je da iza femicida stoje najjače odredbe Kaznenog zakona, da su tu najstrože kazne. Mi smo svjesni da ovim izmjenama Kaznenog zakona ne možemo prevenirati. Mi smo svjesni da ovim izmjenama Kaznenog zakona ne možemo smanjiti ono što se događa ženama u Republici Hrvatskoj. Ali jednako tako, ovakvim izmjenama Kaznenog zakona i prihvaćanjem pojma femicid kao najokrutnijeg ubojstva nad ženom počinjenog iz mržnje od strane muškarca, mi možemo ukazati na jasno opredjeljenje Hrvatske za nultu stopu tolerancije na nasilje nad ženama. Možemo ovo iskoristiti kao prvi korak da idemo prema izmjenama koje su nužne u ovome društvu, da idemo prema građanskom odgoju i da idemo prema programima koji će prevenirati ponašanje koje je neprihvatljivo u društvu. A svako